Ma njega ne treba ni hvaliti. Da, evo, baš to. Pa to što njega, Jakob njega ne treba je. hvaliti. On i da ima u danas 3 šut. Ja vjerujem da je on kroz obranu to što je napravio je, okay. loše nadoknadio jedan dobro. Jer Ali on opet on je... se postavlja na ove malo veće. Je, teži. je. On je takav taka momak fajter, srčan, vuče ekipu u svim segmentima. Pa on je danas otvorio utakmicu da bio 2-3 gola sam u početku. Ja bih rekao Njegu... još jednu stvar, jo, izvini, ako... nema, a... nema reći. ja bih rekao još jednu stvar koja je jako bitna za njega, a koja se ne vidi. A to je da Čupko radi pressing na svojeg su u obrani. I samim time nabija zonu, što je ogromna stvar. Znači onda taj Martinović ima od centra halfa do, do, do Ivana Čupića nema četiri metra, nego ima dva. I ja, samim time i njemu lakše uh, uh, braniti tog ljevog vanjsko koji koj dolazi na njega, a, a recimo da je sam da, ili da je neko krilo koje ne, ne, ne igra takvu obranu, to je ono što je jako rekao, onda imao i 3-0 šut, on bi to kroz obranu vratio. Da li bi ukro loptu, da li bi nabio više zonu, to su jako važne stvari, a ne vide se, recimo ovako na prvu.